Nakon poplava, gradonačelnik Brčko distrikta morat će da se pozabavi sopstvenom foteljom. Bošnjački poslanici žele da mu vide leđa jer je dočekao haškog osuđenika Darija Kordića u Zagrebu. Anto Domić im poručuje da će o tom zahtjevu HDZ prvo da odluči. U žiži brčanske javnosti ponovo je smjena gradonačelnika Ante Domića koji je danas poručio: dočekom Darija Kordića nisam prekršio zakone i Ustav Bosne i Hercegovine kao ni statut distrikta. Domić je najavio da će odluku o ostavci donijeti nakon konsultacija sa vrhom HDZ-a i ostalim strankama koje su mu dale podršku, ali i sa boračkim udruženjima. Tamo u Zagrebu Brčko distrikt nije ni na koji način pomenuto, niti je pomenut gradonačelnik Brčkog distrikta, niti Anto Domić u protokolarnim aktivnostima. Ja sam bio apsolutno privatno tamo. Iskazujem svoje žaljenje što sam svojim činom uzburkao osjećaje kod Bošnjaka. Ništa od Domićevih objašnjenja kod bošnjačkih poslanika ne pije vode. I dalje traže njegovu smjenu. U SDP-u smatraju da je doček Darija Kordića ipak bio služben. Otišao je u funkciji gradonačelnika, ne kao privatna ličnost, sa službenim vozilom. Dakle, u stvari, de facto, ako bismo dalje elaborirali, on je otišao u ime svih nas. Dakle, indirektno i ja sam kroz njegovu funkciju bio tamo prisutan. Moj odlazak u Zagreb sam mogu organizirati privatno, ali u datom trenutku, eto nisam. Zašto nisam? Nemam odgovor na to. Ali nisam. Spreman sam snositi te konsekvence. O smjeni gradonačelnika SNSD tek treba da se izjasni. Ipak vjeruju da je Domić u Zagreb išao privatno. On je slobodan građanin, on je išao po popodnevnim časovima. Da li on išao službeno u Zagreb ili išao na doček Darija Kordića, ja ne znam, ali mislim da je to privatna stvar. Brčaci su podijeljeni. Gradonačelnik se mnogima omilio kad je zagazio u poplave. Dobar je. Dobar je. Gradonačelnik je dobar. Ne treba da im. Gori će doći. On je bio na Vučilovcu stalno na naspi i baš sa mojim sinom. I ne treba ga snimiti. Šta će on Vučilovac tamo čitav dan i drugi narod goni, on treba da ovdje bude, da koordinira odavde. Trebala bi smjena. Zašto? Pa zna on dobro. U vezi poplava njemu preče ići dočekivati neke Kordiće i ove ostalo, a narod u poplavama. O smjeni gradonačelnika raspravljaće i Brčanska skupština na vanrednom zasjedanju. Datum sjednice još nije određen.